Tomašik. Hvala lijepa. Zastupnica iz Hrvatske, posebno sam zainteresirana za ovo pitanje. Određivanje stanja ribljeg jata i najvišeg održivog prinosa u Jadranskom i Jonskom moru prioritet je za sve obalne države tog područja. Podržavam svaku inicijativu kojom se štiti riblji fond i uspostavlja zajednički sustav nadzora kako bismo zaustavili zlouporabu trenutne rascjepkanosti sustava i spriječili daljnji prekomjerni izlov ribe. Također podržavam napore kojima se obalnim područjima želi osigurati održivi razvoj uz adekvatnu brigu za okoliš. No, da bismo mogli očekivati dostojnu provedbu bilo kakve strategije, moramo nacionalnim državama dati više kontrole sukladno provedbenoj studiji o Mediteranskom moru, a proglašenjem gospodarskog pojasa u mediteranskim državama svaka bi država dobila priliku čuvati i planski iskorištavati vlastite resurse sukladno smjernicama iz zajedničke strategije, što bi se izrazito pozitivno odrazilo i na njihovo, ali i na gospodarstvo cijele Europske unije. Hvala.